Aneli i Mateja ovog jutra otišli korak dalje kamere uhvatile baš sve. Pršte varnice. Aneli Ahmić i Mateja Matijević osamili su se noćas u pabu, nakon što je završena emisija u kojoj su učesnici otkrivali detalje iz svojih života. Sara je kul cool lik ovako, ali nije normalno. S 11 godina nešto da se zna, a ne da se ulazi u nekakve priče bi kazao je Mateja. Kakve priče sve postoje, rekla je Aneli. Tvoju priču nisam čuo jedino. Ja kao prijatelj treba da čujem neke stvari, rekao je Mateja. Ni ne treba. Imam sad novi život, to je moja prošlost, i istakla je Aneli, dok su kamere uhvatile svaki pogled i osmijak koji joj se pojavljivao na licu. Mi smo se oduševili vašom pričom, rekla je Aneli. Jeste ne svakidašnja, to je tačno, bi kazao je Raško. Mateja, kad si pesmu snimio, Upitala je Aneli. Ma, nisam dao sve od sebe, rekao je Mateja. Odlično, taman na elitoviziji da zapjevamo zajedno bi kazala je Aneli. Mislim da sam te čuo kako pevaš, rekao je Mateja. Potom im se pridružio i Đoli kralj, a onda su svi zajedno razgovarali o tome na kakvoj su relaciji Aneli i Mateja. Mateja će se mnogo vezati za tebe, zajubit će se do ušiju, ali i ti ćeš, kazao je Đoli. On je meni rekao da može da bude samo u otvorenom odnosu, vi dodala je Aneli.